okupili smo se ovdje oko aktualne teme tržnica, oko javnog natječaja i poteza mene kao gradskog vijećnika na sljedećoj sjednici gradskog vijeća. Ono što svi skupa znamo, da ovaj vrijedni gradski prostor, jedan je od najvrijednijih u samom gradu Splitu, u pogledu funkcije potencijala, ali i ovih ljudi, našeg mentaliteta, duha i egzistencije za brojne obitelji, brojne ove ljude koji se nalaze ovdje iza mojih leđa. Nažalost, Puljkova administracija u posljednje vrijeme licitira svojim ljudima, šikanira ih, gotovo svakodnevno ih gnjavi raznim lecima, dopisima, jednostavno ljudi se boje za svoju egzistenciju. Nude rješenja koja mi u Splitu gledamo zadnjih 20 godina. To su privremena rješenja koja u Splitu ostaju trajna. Te se vrlo vješto ogradila, oni ne žele uvesti nove zakupce u zakup. Što potenciraju? Potenciraju sukob. Potenciraju sukob između postojećih zakupnika i novih zakupnika. Oni od toga peru ruke. Ovaj njihov natječaj je neprovediv. I zakonski i stvarno je neprovediv. Nemaju energetske certifikate, to moraju imati po zakonu. Nemaju uporabne dozvole. Ja pitam te ljude, da li su oni ikad išta u životu radili?